U večerašnjem dnevniku donosimo. Na današnjem susretu s novinarima župan Zlatko Komadina i pročelnica upravnog odjela za socijalnu politiku i mlade Dragica Marač govorili su o situaciji u Dina Petrokemiji, regionalizaciji i socijalnim programima koje financira županija. U prostorijama grada Rijeke svečano je otvoren 15. međunarodni šahovski turnir Cvijet Mediterana. Organizator turnira Šahovski klub Draga i ove godine okupio jaku međunarodnu konkurenciju, koja će se za titulu najbolje boriti u Šahovskom domu na Brajdi od 1. do 7. ožujka. Među natjecateljicama su 4 velemajstorice i olimpijske reprezentativke. Nogometaši Rijeke i Slaven Belupa podijelili su bodove odigravši 1-1 u utakmici 23. kola Max TV prve lige. Riječki nogometaši nadigrali su suparnika u svim segmentima, ali na kraju nisu uspjeli doći do 3 boda. Rijeka je pritiskala cijelu utakmicu, ali na kraju nije bilo sreće u završnici. Oblačno i kišno nastavlja se i u večernjim satima tijekom noći razvedravanje uz prestanak oborina. Temperatura zraka bez veće promjene od 7 do 10 stupnjeva. Utorak posvuda na Kvarneru i Gorskom kotaru vedro je sunčano vrijeme, sa temperaturom zraka od jutarnjih 5 do najviših dnevnih 12 stupnjeva. Na današnjem susretu s novinarima župan Zlatko Komadina i pročelnica upravnog odjela za socijalnu politiku i mlade Dragica Marač govorili su o regionalizaciji i socijalnim programima koje financira županija te situaciji u omišaljskoj Dina Petrokemiji. Svjedoci ste bili da je aktualni sat dosta bio posvećen Dini, odnosno sigurnosnoj situaciji u Dini. S tim u vezi mi smo rekli da pratimo situaciju, da je već održan bio i lani stožer i da je kontinuirano općinski stožer općina Omišalj u tijeku, stalni inspekcijski nadzori su, međutim činjenica je da se u Dini ne događa jer predstečajni postupak nije završen. Naravno da je nama interes da Dina ne samo da je sigurna, nego da Dina radi. Dina je najsigurnija kad radi i kada su ljudi zaposleni i primaju plaću. S tim u vezi će se održati ovaj četvrtak načelnik stožera, moj zamjenik gospodin Mandić, stožer zaštite spašavanja po zaključku skupštine na koji će pozvati sve predsjednike klubova županijske skupštine, a u zapravo svezi pripreme tematske sjednice, odnosno točke dnevnog reda na idućoj sjednici županijske skupštine koja će biti 26.4. posvećena 3. koja će biti posvećena Dini u cjelini, znači kao točka dnevnog reda na koju ćemo pozvati sve relevantne sugovornike koje Dini imaju, ali moraju nešto reći. U Dini je situacija daleko gora nego pojedinci žele prikazati u javnosti. Stječe se dojam da opasnost ne postoji, no ona je konstantno prisutna. Potvrđuju to i toksikolozi. Problem je u Dini nerešeni vlasnički odnos. Naime, još uvijek je to formalno pravno privatna firma. Ja sam na tom tragu pisao svim ministarstvima i tražio postupanje unutar Dine i u smislu odvoza kemikalija i u smislu, međutim, nitko ne želi to učiniti jer krši zakon dok je predstečajna nagodba u tijeku. Mi smo upravo zbog toga, već tada iza onog ljeta prošle godine, i sad ćemo ponovo, i bila, kažem, niz stožera, tražili izvješće uprave, tamo još postoji formalna uprava, istina, jedan čovjek, tamo nema zaposlenika. Ja se s vama slažem, po meni je Dina bez adekvatnog nadzora. Međutim, onda ovdje vam svak pravda svoje postojanje, zapravo i svoju odgovornost, jer inspekcijske službe pod našim zahtjevima ili zahtjev općine Omišalj ili ne znam pojedinaca dolaze jer moraju doći i zadnji nalaz koji je bio 25. i 26. ovoga prošloga mjeseca veljače je pokazao da je situacija pod kontrolom, šta god to značilo. U praksi sumnjam da je to tako. Tako da ćemo mi, i dobro je došla ova rasprava, se ponovo ukaže na problematiku Dine i da se održi ovaj stožer ovaj tjedan i čućete zaključke stožera, relevantne ljude koji će biti pozvani. Čujte, međutim, stožer zaštite spašavanja je interventni stožer, ne do bog akcidenta, ne. Inače, da se tamo radi otrovnim kemikalijama, radi se, prvenstveno je klor najotrovnija kemikalija. Naime, u procesu proizvodnje polivinil tog monomera i svega toga su određeni međufaze, su to jako toksični spojevi koji izlaskom u atmosferu su sigurno otrovi. No na koji način županija želi i može konkretno nešto poduzeti? Mi smo spremni financirati odvoz klora. Nas neko mora zatražiti da odvezemo klor. Ne možemo doći od klor. I negdje ga moramo nekom odvesti. Ne. Mislim, mi jednostavno, toliko kažem, nismo siromašni kao županija, ne možemo par 1000 kuna upotrijebiti za
određeno. Međutim, zadnja izjava uprave Dine, gospodina Đekometija, je da je klor zatvoren u onom sisterni koja tamo stoji i da je on pod kontrolom. Na sljedećoj sjednici Županijske skupštine pitanje Dine bit će jedna od točaka dnevnog reda. Župan se osvrnuo i na okrugli stol i prezentaciju analize i studije neto fiskalnog položaja Županije, koji je organizirao Institut za javne financije. Mislim da je opravdanost postojanja samouprave evidentna i da je načelo supsidijarnosti primijenjeno u praksi kad se poslovi obavljaju na razini bliže građanima puno učinkovitije nego što je to kada je to na razini države. I završno ustavno želim reći, pogledajte Ustav Republike Hrvatske koji govori o regionalnom ustroju Hrvatske, koji nije zakonski proveden u svih 20 i toliko godina postojanja Hrvatske, a to je da ustavna pozicija županije je ustavu daleko jača u smislu poslova nego što je zakonima riješena. Primjerice, reći samo da je po ustavu županija zadužena za infrastrukturu, javnu infrastrukturu, prometnu prije svega i za gospodarski razvoj. A vi dobro znate, nema nijednog zakona kojim županija može na ovaj dio elemenata, ovaj dio poslova utjecati. Pročelnica Marač izvijestila je o tri područja koja je iz Upravnog odjela za socijalnu politiku i mlade financijski pokriva Primorsko-goranska županija, radno-okupacijske aktivnosti u domovima čiji je osnivač županija, financiranje fizikalne terapije u domu Marko Stuparić i centru Fortica, te izvan institucionalnu skrb koja se provodi u djelatnosti socijalne skrbi. Radna terapija financira se u iznosu od 212 tisuća kuna, čime se nastavlja kvaliteta i unapređenje pruženih usluga. U prostorijama grada Rijeke svečano je otvoren 15. međunarodni šahovski turnir Cvijet Mediterana. Organizator turnira, šahovski klub Draga, i ove godine okupio jaku međunarodnu konkurenciju, koja će se za titulu najbolje boriti u šahovskom domu na Brajdi do 7. ožujka. Usprkos krizi koja je evidentna, uspjeli smo sklopiti vrlo jak turnir i s obzirom da je 15. uložili smo poseban trud da ne bi zaostajao za prethodnih 14. Kao što sam napomenuo, 22 zemlje u ovih 15 godina, preko 100 igračica sa titulom velemajstorica, međunarodnih majstorica, FIDE majstorica, puno hrvatskih igračica koje su stekle prva iskustva na tim turnirima što su neophodna za daljnje usavršavanje i napredovanje u šahu. 20 godina kluba koji je sve to organizirao, koji je u svojim redovima imao dvije prvakinje svijeta, Valentinu Golubenko, Laru Štok, koji u svojim redovima imao Borku Frančišković, peterostruku prvakinju države sada, tako da eto, imamo zaista razloga za zadovoljstvo. A da bi šahisti imali savršene uvjete za postizanje vrhunskih rezultata, uvelike doprinosi i šahovski dom na Brajdi. To je veliko zadovoljstvo i od njega je sve i krenulo, upravo nekako sa otvaranjem šahovskog doma krenuo i naš turnir. Kriza je velika, teško je više dobivati potporu kao ranijih godina. Roditelji sami nisu u mogućnosti pružati, znači, svoje djeci sve što bi trebalo za napredak. Dakle, pred nama je jedan veliki izazov koji možda se uspije riješiti u vidu uvođenja šaha u škole, gdje bi se proširila ta baza i približila tim mladima, kako ne bi nam, evo, jednostavno taj šah pomalo izumro, a time i šahovski dom, ako hoćete. Do sada je na turniru Cvijet Mediterana nastupilo 100 igračica iz 22 zemlje Europe, ali i nekih udaljenih zemalja kao što su Hong Kong, Ekvador i Argentina. Grad Rijeka zadnjih 10 godina je uložio znatna financijska sredstva u uređenje šahovskog kluba, koji također je opremio najsuvremenijom opremom, tako da će se sve partije na ovom turniru moći pratiti putem interneta, ali svejedno bi pozvao sve naše sugrađane da dođu u što većem broju šahovski dom na Brajdi, da ipak vide uživo nadmetanje tih šahistica, kako u sportskom, tako i u intelektualnom smislu. Turnir su svečanim potezom na velikoj šahovskoj ploči otvorili zamjenica župana Marina Medarić i zamjenik gradonačelnika grada Rijeke Miroslav Matešić. Ovaj turnir zapravo već 15 godina promiče i ljepotu igranja šaha, ali svakako promičba je i našeg kraja, grada Rijeke, i svakako posebno zato što je u tjednu kad se obilježava Međunarodni dan žena, svakako da kažemo da i žene igraju šah i da su u tome ponekad vrlo uspješne. Posebna atrakcija turnira je 16-godišnja slovenska međunarodna majstorica Laura Unuk. Riječ je o aktualnoj prvakinji svijeta za igračice do 16 godina.
slaže se da je odlična stvar da i žene igraju šah. Ma da, ja mislim da je to dobro, sa ženske znaju razmišljati sa konkurencom muškim i mislim da je za ženski turnir, nije ih veliko i mislim da je res dobro da je. Nogometaši Rijeke i Slaven Belupa podijelili su bodove odigravši 1-1 u utakmici 23. kola Max TV prve lige. Riječki nogometaši nadigrali su suparnika u svim segmentima, ali na kraju nisu uspjeli doći do 3 boda. Rijeka je pritiskala cijelu utakmicu, ali na kraju nije bilo sreće u završnici. O svemu dovoljno govori podatak o 34 udarca Rijeke na gol Slavena, od čega 16 u okvir. Na drugoj strani Koprivničani su 2 puta pucali na gol Rijeke i jednom zatresli mrežu. Gosti zadovoljni, rijetko se tko može pohvaliti da Kantridu napušta neporažen. Realno nismo ni zaslužili pobjedu, Rijeka je bila puno bolja, pokazali su šta su, zašto su drugi, nas je sreća pomazila ovaj put. Šta da vam kažem, nismo zaslužili ništa, ali evo, sretni smo zbog boda. Nogometaši Rijeke razočarani, svjesni da im je izmakla pobjeda iako su bili bolji tijekom cijeloga dvoboja. Njihov golman je bio dosta raspoložen, jednostavno ta lopta nije tjela ući, ali eto, šta je tu, idemo dalje, okrenu se lokomotivi, idemo u tome pravcu glat naprijed. Ovo je drugi remi nakon Splita u Parku Mladeži, isto tako dobro, ono je bilo drugi su uvjeti bili sve. Pa sigurno da je drugi poraz, mislim, s moje strane vidim da je skup, da smo stvarno tili i skupa od trenera, od stručnog stožera, od igrača, smo stvarno tili i dali sve od sebe, ali međutim u Splitu smo isto tako imali dosta šanse, imali smo inicijativu, kao i tu, danas tu i više, ali međutim šta je tu je var poraz, ali mislim to nas ne treba ništa uljuljati, jer se vidi da stvarno radimo kvalitetno i stvarno da hoćemo. Tako da jednostavno samo trebamo nastaviti dalje i sigurno da trebamo slušati trenera i njegove odredbe, tako da trebamo se okrenuti sljedećim utakmicama i graditi u tome pravicu. A ponajbolji igrač utakmice, sjajni španjolski veznjak Alex, strilac Eurogola, po završetku utakmice kazao je: Mislim da smo zaslužili pobjedu, no ekipa Slavena odigrala je odlično u obrani. Mi smo promašili dosta šansi i nismo ostvarili pobjedu. Alex je u utakmici protiv Slavena postigao prvijenac u dresu Rijeke i odigrao odličnu utakmicu. Jako sam sretan da sam postigao svoj prvi gol u službenim utakmicama u dresu Rijeke, ali moram se i dalje truditi postizati nove golove. Asistirati suigračima, da, zaista sam sretan ovdje u Rijeci. U nedjelju 29. ožujka s pitanjem jeste li za izgradnju te Plomin C500 na ugljen, građani Labinštine izreći će svoje stavove. Iako lokalni referendum nema pravnu težinu, građani zajedno s lokalnom vlasti nadaju se da bi isti mogao biti prihvaćen od strane vlade, koja bi u tom slučaju, ukoliko odustane, ponuđaču morala platiti odštetu. Pripreme za referendum su u tijeku. Za prolazak referenduma treba izaći njih 50% plus 1. Subotnje jutro iskoristili smo tako da kod građana provjerimo tko će izaći na referendum, a tko ostati kod kuće. Apsolutno se ne slažem, ali kakvi su ljudi, vjerojatno će uspjeti. Zašto se ne slažete? Se ne slažete im jer nije istina što se govori o Plominu. Plomin je ekološki čist i sve. To su samo trambole zelenih. Recite vi meni, vi bite u referendum, kamo će se zaposliti 100 ljudi? U Plominu je zaposleno i se hrani preko 1000 ljudi. I ne da bi trebao blok C, nego bi trebao još D i E i F. Ja mislim da će uspjet, a izađu. Isto, obavezno. Čuj, nisam protiv izgradnje, ali sam da se napravi kako treba, na plin, a ne na ugljen. A ona njihova filozofija da ugljen ne zagađuje, to neka dođe tamo, baš ja živim tamo. Da, baš iznati, znam šta je i kako je stanje oko mene. Tamo je 80% udovica ili udovca. Mi moramo odlučiti. Ako su ovi dole u Dalmaciji odlučeni, možemo i mi ovdje odlučiti isto. Vi ćete svakako izaći? Izaći ću, da. Obavezno ćemo izaći. Mislite li da će on ostati? Hoće. O Plominu C mogu izaći, ali to je sve već manje više riješeno i gotovo, nažalost. Mislite da se neće ništa riješiti? Mislim da se neće ništa desiti nakon referenduma. Da će biti ono što je vlada donijela u svojoj glavi i to je to. Okay. A šta vi mislite? Ja imam isto mišljenje. U biti, mi kao sportaši smo protiv toga. Ali, Bože moj, ono što bude rekao vrh, tako će biti.
Ministar zaštite okoliša prilikom posjeta Puli u petak 27. veljače, nakon što je kazao kako je stanje okoliša u Istarskoj županiji na visokoj razini, dotaknuo se i štetnosti termoelektrane na ugljen. Pa naravno da mišljenje građana je izuzetno važno i to treba uvijek respektirati, no pojedini projekti se donose na razini države i tiču se, dakle, svih građana Republike Hrvatske, tako da ovaj konkretan referendum u ovom trenutku ne mogu reći na koji način bi mogao utjecati na sam projekt. Ono što mogu reći kao ministar zaštite okoliša je da ćemo poduzeti sve da bilo koji projekt, pa i taj projekt Plomina C, da se kontroliraju sve mjere koje su propisane kroz procjenu utjecaja na okoliš i da kroz provedbu ove investicije imamo manji pritisak na okoliš i da se ta inspekcija i kontrola bude na najviše mogućoj razini kako bi ono što je deklarativno napisano u samoj procjeni u praksi provodilo. To je uloga Ministarstva zaštite okoliša. Komemoracija održana u kinu Labin protekle subote upravo na dan rudarske tragedije u rudniku Raša, koja se dogodila u ranim jutarnjim satima 28. veljače 1940. godine, kada je u eksploziji ugljene prašine u rudarskom oknu smrtno stradalo 185 rudara uz velik broj ozlijeđenih. Na prigodnoj komemoraciji prikazani su isječci iz dokumentarnih filmova Izgradnje Raše iz 1937. godine, koje je pratio glazbeno scenski recital u izvođenju udruge Serenade Ensemble iz talijanske Muđe, a promovirano je i drugo dopunjeno izdanje knjige Raša 28. veljače 1940. na talijanskom i hrvatskom jeziku. O točnom broju žrtava publicist Tulio Vorano ističe. Oko toga postoji jedna mala neizvjesnost, jer jedan rudarski inženjer je izjavio da ih je poginulo 187. A znamo da su na Glavinskom groblju pokopana dvojica koja nisu identificirana, pa možda i on ima pravo. Ali u službenim izvješćima stoji 185 i imamo točno imena i prezimena tih ljudi. Jesam. Ja sam i vidio ovu Rasi. Kao djeca kod 11 godina smo vidjeli mrtve kako su bili poredani u prostoriji kad su ih nosili van. I 48. ovdje u Labinu. Isto, u Kupatilu su bili. A i poslije sam vidio nekoliko nesreća, ali ne jako velike, po velike. To je bilo i po 8, 5, 6. Na prigodnoj komemoraciji, između ostalih, prisustvovali su i senator Mario Dalla Tor, potpredsjednik odbora za Talijane u svijetu, senata Republike Italije, kao i Renato Cianfarani, generalni konzul Republike Italije u Rijeci. A komemoracija je održana na inicijativu i u organizaciji Labinske zajednice Talijana Giuseppina Martinucci i kluba Istarsko-mletačke kulture Istrija iz Trsta, a pod pokroviteljstvom općine Raša, grada Labina i općine Trst. Rudarstvo je bilo pokretač razvoja Labinštine i to ne smijemo nikad zaboraviti. I upravo na tom tragu pozdravljam sva ta obilježavanja, ta pozdrave i sjećanje na dan kad se desila ta najveća tragedija. Ti rudari su dali svoj doprinos prije svega razvoju ovoga kraja, ali i razvoju svih onih država koji su upravljali ovim rudnikom. A upravo je danas 2. ožujka u popodnevnim satima središnjom svečanošću prostorima termoelektrane Plomin obilježen dan Labinske republike i 94. godišnjica velikog rudarskog štrajka, o čemu ćemo više izvijestiti u našim sutrašnjim vijestima. Sajam kojeg organizira općina Sveti Petar u Šumi okupio je uz veliki broj posjetitelja i 70-ak izlagača, od kojih polovicu proizvođača kobasica, dok su drugi proizvođači sireva, rakija, vina te raznih drugih proizvoda. Kontenac sam, malo sam umoran kao i svi moji suradnici ki su mi pomogli u ovoj organizaciji, ali evo, zapravo vidi se puno ljudi, veselje među ljudima, proizvođači su veseli jer su prodali svoje proizvode, i oni ki su prodavali kobasice i oni drugi, tako da evo, ča reći nego drugo leto ćemo probati biti još bolji, još štabeliji, napraviti još veći projekti da svi oni ki budu dolazili u Sveti Petar svako leto budu sve veseliji.
Po prvi put ove godine kobasice su se ocjenjivale u 4 kategorije: istarska kobasica, dimljena domaća kobasica, kulenova seka i kategorija specifičnih kobasica sa raznim dodacima i začinima te primjerice tartufima. Tako je titulu šampionu kategorije istarske kobasice ponijelo obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Šimonović, a kod one dimljene OPG Pekrakić. Šampion u kategoriji kulenova seka je Janković Slavonski okusi, dok je OPG Franjul titulu osvojio u kategoriji specifične kobasice. Ocjenjivanje je po već uhodanoj tradiciji obavio stručni žiri sastavljen od članova Društva senzornih analitičara istarskog pršuta i drugih suhomesnatih proizvoda u Porečkoj turističko-ugostiteljskoj srednjoj školi Antona Štifanića. Posjetitelji manifestacije su na štandovima pak mogli kušati i kupiti, osim same kraljice sajma, i razne salamine, kulenovu seku, kulen, salame, ali i pršut, pancetu, špeh, čvarke, mesne namaze te sušeno meso. A bilo je tu i više vrsta sireva, ukiseljenog povrća, sve do vina, rakija, kolača i začina. U popratnom gastro programu sajma posjetitelji su mogli kušati i kuhana jela s kobasicama, dok je u zdvojenom prostoru kuharski tim poznatog restorana Baranska kuća iz Karanca uživo pripremao baranske čvarke, specifične po tome što se ne prešaju. Održano je natjecanje u ručnom nadivanju klobasica na beku. Dodajmo za kraj kako je ovogodišnji partner manifestacije bila Osječko-baranjska županija. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Nakon jučerašnjeg pretežno oblačnog, ali i suhog vremena, kiša od jutra pada na riječkom području, u Gorskom kotaru te na otocima. Osim kiše, u Gorskom kotaru ima i magle. Temperature zraka posvuda dvoznamenkaste, od 10 do 14 stupnjeva. U 14 sati Ogulin i Rijeka 10, Malinska i Rab 11, Mali Lošinj 12, Senj 13 stupnjeva. Tlak zraka 1010,5 hektopaskala, vlažnost 100%. Puše slab južni vjetar do 3 metra u sekundi. Oblačno i kišno, nastavlja se i u večernjim satima. Tijekom noći razvedravanje uz prestanak oborina. Temperatura zraka bez veće promjene od 7 do 10 stupnjeva. Utorak posvuda na Kvarneru i Gorskom kotaru vedro i sunčano vrijeme sa temperaturom zraka od jutarnjih 5 do najviših dnevnih 12 stupnjeva. U noći 7. Tlak zraka u porastu do 1023 hektopaskala. Vlažnost 66%. Puhaće slab do umjeren sjeveroistočnjak od 6 do 10 metara u sekundi. Srijeda ujutro oblačna, poslije podne kiša, navečer moguća je ponegdje i susnježica, pa čak u Gorskom kotaru i snijeg. Sjeveroistočnjak u jačanju 14 do 19 metara u sekundi.